Nadam se da je svakom slijepcu jasno da je Dinamo bio opstruiran i spriječen od ljudi u gradskoj upravi i svima onima koji su to doprinijeli, političke opcije, pa onda mediji koji se sastavaju uz političke opcije i tako dalje, koji su zdušno radili da se nitko, čak i kome bi palo na pamet da ide u gradnju stadiona, da se ne drzne da ide u gradnju stadiona. I u Dinamu nema šanse još dugi niz godina da se stadion izgradi. To, dragi prijatelji, navijači, dinamovci, to zaboravite. Ako nam nije dosta samo zadnjih 20 i nešto godina što je Barišić predsjednik, gdje smo tražili svašta, rekli smo, vratite nam zemljište i stadion u naše vlasništvo, jer ste nam ga i oteli. Vi ste nam ga oteli 92. To je bilo Dinamo vlasništvo, to su časne sestre i fratri poklonili Dinamo. To je Dinamovo gruntovno i danas kad ja s vama razgovaramo još nije preneseno na grad, to je još knjiženo na Dinamo. Vratite nam i prestat će te laži i obmane kako se novcem poreskih obveznika građana grada Zagreba financira Dinamo. Pa to je laž. To je lopovluk. Grad isključivo brine o svojoj imovini, a njegova imovina je taj gradski stadion. Dinamo je protečni bojler preko kojeg ide taj novac za održavanje gradskog stadiona. Jer Dinamovi zaposlenici i sa Dinamovim dodatnim novcem se održava tuđa imovina, to je gradska imovina. Jer to što grad daje Dinamu za održavanje vlastite imovine nije dovoljno za održavanje gradske imovine. Nego je Dinamo samo u zadnje vrijeme, u zadnjih 6 mjeseci 15 milijuna kuna, 2 milijuna eura uložio u tu imovinu, a prije toga je uložio preko 15 milijuna eura da bi taj stadion toliko funkcionalno i estetski izgledao da možemo igrati uopće europska takmičenja. Prema tome, vratite nam stadion i nikad više grad Zagreb neće morati niti građani grada Zagreba uložiti 1 euro. Ako nećete vratiti Dinamo njegovu imovinu, što bi bilo pravično, zašto bi, šta će gradu, pa Dinamo je gradski. Šta će gradu imovina stadion i da o njoj mora brinuti i da mora trošiti novce? Koja bi to budala napravila? Pa rekli bi, vi Dinamovci, evo vam stadion, radite s njim šta hoćete. I vi ga održavajte, vi na njemu igrajte, vi ga iznajmljujte, vi ga dajte reprezentaciji, vi ga dajte Lokomotivi ili prije NK Zagrebu ili nekom drugom prvoligašu Dragovoljcu i nek igraju na tom stadionu. Igrajte se vi, to je privatni biznis, privatna zabava, nećemo mi stadion, izvolite si sami napraviti stadion. Druga mogućnost, nećete vratiti zemljište. Dajte nam pravo korištenja. Opet za grada nema ništa, grad ne mora uložiti ništa, Dinamo će sam sagraditi stadion. Nećete ni to. Dajte nam koncesiju, kao što je recimo Rijeka grad dala Rijeci ili Split grad dao Hajduku. Dajte nam koncesiju, dajte nam pravo građenja, mi ćemo sami izgraditi. Ja vam uvjeravam da bi Dinamo od danas kad ja govorim na preskonferenciji u roku 3 godine napravio stadion vlastitim sredstvima. Ali oni neće, nijedno od tih radnji, neće da naprave i da brinu o svojoj imovini, ne daju nama natrag naš stadion, ne daju nama pravo korištenja, ne daju nama koncesiju, jer mi bi izgradili stadion i pokazali da smo sposobni, kao što smo sposobni ovo što smo napravili u hrvatskom nogometu i svjetskom nogometu, i oni bi bili sramota. Pazite vi, znači oni neće da naprave, a nama ne daju. I to je istina. Čisto da razumijemo, a ja sam, dragi prijatelji, bio u filmu već sa svojim suradnicima, u filmu, ja nisam bio u filmu 16. ožujka, na današnji dan, ja sam živio u Futuru. Ja sam Zdravko Mamić, koji vi samo slučajno danas vidite ovdje. Ja sam u 2024. godini. A znate zašto sam u 2024. godini? Za razliku od nekih medija koji nemaju pravu informaciju ili su zlonamjerni, pa su likovali i rekli da ta jedna grozna UEFA
mijenja sustav natjecanja, pa su citirali Agnellija, predsjednika Juventusa i koji je predsjednik Europske klubske asocijacije, koji je rekao da su blizu dogovora, da su postigli dogovor sa klubovima i da će se u 4. mjesecu na kongresu UEFA donesti odluka o osnivanju Super lige prvaka, ili već kako će se zvati, novog formata lige prvaka, koji je odgovor na ideju bogatih svijeta koji su htjeli napraviti svoju Super ligu, svoju NBA nogometnu ligu. Pa je UEFA išla u reviziju natjecanja lige prvaka, pa će tako u buduće biti 36 klubova, do sada je to bilo 32 kluba, tako da za klubove poput Dinama ostaje onaj put da 4 kluba se mogu kvalificirati u ligu prvaka kroz ligu klubova koji su prvi u svojim zemljama, a nisu oni koji su pozvani iz Liga petica. Pa su 4 kluba, uključujući Dinamo, često mogli doći u ligu prvaka. Nego su još 2 mjesta omogućili više, od kojih jedno mjesto direktno za klub koji je najbolji u tom trenutku po koeficijentu klubova koji nemaju pozivnicu ovih klubova iz Lige prvaka. A to je na današnji dan Dinamo. Znači da je danas ta Liga prvaka, Dinamo bi bio direktno sudionik bez ikakve kvalifikacija u grupnom natjecanju Lige prvaka, a u toj Ligi prvaka će takav besramno veliki novac biti. Jer će se između ostaloga igrati liga između klubova gdje će svakom klubu biti zagarantirano minimalno 10 utakmica. 5 u Zagrebu, 5 u Bosni. A onda dalje će prvih 8 ići u 16. finala, a klubovi koji će biti na tablici između 9. i 24. pozicije još dodatno igraju 2 utakmice do kvalifikacija za eventualni odlazak u 16. Zamislite koji je to broj utakmica i kakav je to besraman prihod za klubove poput Dinama. Pa izgradili bi stadion, 3 stadiona bi izgradili lijevog ruka. A nagrada će biti zastrašujuća. Pa da vam kažem tako jedan detalj, da sam ja i vukao te poteze i da sam ja zajedno sa upravom i kupovao i investirao u ovo COVID vrijeme, najveće svjetske ekonomske krize, najveće pandemijske krize svijeta, smo mi investirali 10 milijuna i više keša i kupili najnadarenije mlade igrače koji želimo vidjeti u tom periodu gdje ih spremamo za tu Super ligu. Pa to su vizionari. Jer da ih sad nismo kupili, a oni i dalje igraju u svojim klubovima, oni bi otišli u inozemstvo za te iste iznose ili veće iznose i Dinamo ne bi imao otkud imati igrača za tu buduću svoju viziju. Ne možeš ih dovoljno sam proizvesti. Moraš se nadopuniti sa najboljim hrvatskim igračima, pa ni to nije dovoljno, nego se moraš napuniti za još s nekim inostranim igračima koji žele uopće doći u Hrvatsku igru. I sad zamislite, ja sam u 2024. A ti pokvareni, nepismeni suci, karcinom hrvatskog društva, ljudi ne pravde, nego ljudi kriminalci, ljudi nepravde, koji imaju ime i prezime, o tom ćemo malo kasnije, oni donose ovakve odluke. Ugrožavaju, rade nepravdu, rade oružanu pljačku državnog proračuna jer neće biti uplata u državni proračun poreza. Dinamo i zaposlenici će možda ostati bez posla. Dinamo i hrvatski nogomet će možda ostati bez prihoda od inozemstva. Pa opet neće biti radnih mjesta, neće biti i reprezentacije na svjetskom prvenstvu. Pogledajte što oni rade Hrvatskoj državi. I u Hrvatskoj državi je zadnja hrvatska reprezentacija i nažalost Dinamo, koji su inspiracija da građani Hrvatske države iznesu nekakav zastavu ili neki rekvizit hrvatske državnosti i da s njime maše. Jer od Domovinskog rata smo napravili da on nije postojao, da je on građanski,
A kad slavimo Dan državnosti, više ni ne znamo kad ga slavimo, znate da smo imali 2 datuma za koje se naše društvo zalagalo, pa više ne znamo je to 35. je to neki drugi datum, jedni su za jedno, jedni za drugi. I vi u cijelom Zagrebu ne možete vidjeti 3 zastave kad se slavi Dan državnosti. E sad još ukinimo i nogomet, a to su htjeli i kako su htjeli, pa ću samo podsjetiti da kad na vlast dolazi Ivo Josipović, koji je inače profesor, čovjek kompozitor, svira klavir, čovjek kao predsjednik države odlazi u Ameriku i tamo kaže medijima, tamo u Hrvatskoj u nogometu ima neka mala mafija. I svi se po Hrvatskoj sudaraju s glavama što to znači, što to poručuje predsjednik države Ivo Josipović, da je u hrvatskom nogometu mala mafija. Čovjek iđe bez, nikada niko nije vidio na nogometnoj utakmici. Dolazi nakon par dana ili par mjeseci njegovi jarani, predvođeni ministrom Jovanović, koji kaže idemo to operacionalizirati u akciju i sušit ćemo močvare. A onda se tu priključuju svi drugi, pa tako ministar unutarnjih poslova u 2 mandata SDP-ove vlade, a kad SDP-ova vlada nije na vlasti, onda je predsjednik saborskog odbora za unutarnju politiku, pa ste 20 godina, znači Ostojić na čelu najvažnijih institucija. Ako nije ministar unutarnjih poslova, onda je predsjednik odbora za unutarnju politiku. Možete se misliti koja je njegova moć i kontrola. A on je direktni crtač svastike na Poljudu. On je taj koji je crtao zajedno sa ljudima i naređivao to da bi se diskriminirala Hrvatska država, da bi se diskriminirala Hrvatska nogometna reprezentacija i hrvatski nogomet i da bi nas se izbacilo sa europske i svjetske pozornice. Zamislite, optužiti svoj narod da je fašistički narod. Šta će ljudi napraviti za svoje jeftine političke poene? Pa šta je onda presuda ovakva za Zdravka Mamića ili za braću Mamića? Sve to zaboravili. Mi smo zaboravili da prije nego što je Hrvatska kulminirala i bila druga na svijetu u Rusiji, da Hrvatska u tom trenutku u 2 godine kvalifikacija za to odlazak na svjetsko prvenstvo u Rusiji nije ni jednu utakmicu odigrala u Hrvatsku pred vlastitim navijačima. Stalno smo igrali bez gledatelja po kazni UEFA. Jer su navijači radili nered, jer je bilo dablog da sve izgubili i prekidi utakmica hrvatske reprezentacije u Italiji, u Europskom prvenstvu u Francuskoj itd. Ja sam to branio. Ja i moji prijatelji smo to branili. I napravili od Hrvatske viceprvaka svijeta i od Dinama stroj o kojem priča cijela Europa i cijeli svijet. To je moje djelo i mojih prijatelja i to je moj dar u sve Daliće, Modriće i druge hrvatskom državi i hrvatskim građanima. Hrvatska država im je dala da smo kapetana Modrića i Lovrena sudili i progonili i žive htjeli prije svjetskog prvenstva u zemlju zabiti. I Hrvatska država im nije izgradila kvadrat infrastrukture nogometne. Ali se diči njihovim uspjesima i ubire poreze od onoga što stvara nogometna industrija u Hrvatskoj. Ja bi mogao ovako satima pričati, ali mislim da nema smisla. Nemojte mi zamjeriti, jer mnogi od vas se prvi put susreću s menom ili rijetko. Morate znati moj životni put da bi neke stvari razumjeli.